čudesni napitak. Jednom davno, još u vrijeme dok nije postojalo moje i tvoje, bila jedna zajednica ljudi. Nitko nije niti pomišljao da će uslijediti ono što će uslijediti, pa zato nije bilo niti sumnje, a niti osjećaja iznenađenja. I nitko ne zna kako je do toga došlo, osim onih kojima je otkriveno. Šuška se da je bilo na silu ili prijevarom, ali pustimo to. Nikom, osim tome jednome, nije palo na pamet da učini ono što je on učinio. Ta ideja kao da je bila rezervirana samo za njega. Ne samo što mu je sinula, već i što je odabrao pristati uz nju. Dakle, toga dana u zajednici se pojavila, ili je već bila tamo, osoba i izrekla: ova zemlja je moja. Nitko nije imao razloga da posumnja, jer nitko to nikada dotad nije izrekao, pa samim time niti razloga da se opire. Kazao je još kako će ovaj raditi ovo, onaj ono, a toliki i toliki dio prihoda, odnosno uroda, ići će njemu. I svima će biti bolje. Zajednica se složi, jer kao što smo rekli, nisu vidjeli razloga da sumnjaju. Da bi nešto pretpostavio, mora biti na osnovu nečega, nekog iskustva ili znanja, a oni ga nisu imali. Točnije, izgubili su ga, okrenuvši leđa onome koji znanje ima i jest. I prolazilo je tako vrijeme, međutim ljudi su počeli uviđati kako im nije bolje, niti su sretni, već upravo suprotno. Kako je osoba, imenovana gospodar, ubiravši dio prihoda, stekla prednost u vidu imanja, tako je došla do pozicije da nekim članovima u zajednici podijeli malo više, što je bilo dovoljno da budu na njegovoj strani. Tako je gospodar s vremenom mogao sam od sebe predložiti zajednici sasvim novu metodu donošenja odluka, a to je dizanje ruke. Prebrojavajući ruke u zraku, odlučivali bi o svemu. Jednostavno, onaj prijedlog za koji bi se diglo više ruku bio bi usvojen. I nitko od onih prebrojanih ne bi imao pravo proturječiti, jer tako želi zajednica. Gospodar se služio raznim trikovima kako bi uvijek osigurao dovoljan broj ruku za ono što je htio. Pričao bi priče, dovodio druge koji bi pričali priče. Ubiravši od uroda, mogao si je priuštiti one koji pjevaju, da pjevaju onome što on želi da bude. A tako i one koji slikaju, govore, podučavaju. Osnovao je svoju zajednicu unutar zajednice. Zajednicu onih koji imaju posebne privilegije, a sam gospodar bi im, osobno i potpisom, garantirao kako upravo njihovo mišljenje vrijedi najviše. Tako oni nisu više imali samo imena, već i razna slova ispred i iza. A upravo su ta slova ukazivala na nepobitnost onoga što tvrde, jer ih je za to ovlastio sam gospodar. S vremenom se, opet nitko ne zna zašto, počelo događati nešto nevjerojatno. Neki kao da su bili imuni na gospodarev autoritet, te su počeli iskazivati nezadovoljstvo. Na čemu su oni temeljili svoja mišljenja, opet nitko ne zna, jer niti su za mišljenje bili ovlašteni od gospodara, niti su imali ikakav materijalni dokaz da bi se moglo zaključiti kako njihovo mišljenje ima temelja. Nikakav dokaz sposobnosti unutar pravila koje je postavio gospodar. Međutim, sam gospodar shvaćao je opasnost.
Zato je odlučio još revnije i silovitije zatirati svako znanje i ono što bi moglo voditi istini. I znao je, sve dok je većina zajednice nesposobna da vidi, on će biti ono što želi. Tako nije štedio u nagrađivanju dvorskih luda. Da bi zajednicu zaštitio od znanja, trebao je dvorske lude. A da bi je zaštitio od istine, trebao je laž. Znači učiniti ih nesposobnim da zaključuju i postavljaju pitanja, ali i iskvariti. Da ih se zauvijek odvoji od onog glasa koji one neke čini imunima na sve što Gospodar proglašava istinom. To zatrti i uništiti. Tako će biti siguran. Ugasiti svjetlo i učiniti da je mrak. Plus, u mraku se svi boje, pa će ih biti još lakše držati u poziciji koju Gospodar želi. Kao što su imuni imali nevidljivog prijatelja u vidu glasa koji im je rasvjetljavao laži i otkrivao istinu, tako je i Gospodar nad sobom imao to nešto. To nešto što mu je i dalo inicijalnu ideju s koju je pristao. Zašto i kako, to je tema za neku sljedeću priču. Shvatio je kako će sve biti u njegovoj vlasti pod njegovom voljom ako uništi tog nevidljivog prijatelja i ideju o njemu. Vrhunac je moje genijalnosti, mislio je Gospodar, što će mi na kraju svi služiti dobrovoljno. I upravo to mu je značilo više od svega. No kako to učiniti? Kako spriječiti otpor, pravo na slobodu mišljenja, odabira, slobodu savjesti, a ne odati opet svoju pravu prirodu? Ako bude očito, znao je da će i neki koji su pod njegovom vlašću progledati. To se nikako ne smije dogoditi. Treba mi strah i treba mi mrak. To je znao. Imao je i neuspjelih pokušaja, zavodeći porodicu protiv porodice, dijeleći zajednicu na ovaj i onaj način. I iako bi na neko vrijeme izbili nemiri, pa i krvavi sukobi, zajednica bi opet iznašla način da nastavi. Ne, nije to. Nikako da istrijebi to nešto što jednom čovjeku ne da naudi drugom, ili ako mu i naudi, da mu kasnije biva žao. Zašto? Kako da se to izvede bolje? I sinulo mu je da bi strah mogao biti potpun i stalan, a njegova vladavina neugroziva, treba mu nešto što se ne može vidjeti. Što se ne može vidjeti, a sije strah. I to neprestano. I naredio je svim podanicima da počnu širiti priče o Babarogi. Iskoristiti sve kapacitete, sve ljude, svaki autoritet, sva sredstva, rekao je. Hoću da cijela zajednica vjeruje da Babaroga postoji. Tko je nastradao je od Babaroge. Ko se razbolio se od Babaroge. Ne smije više biti niti jedan drugi razlog, to vam mora biti jasno. I krenuli su polako ostvarivati plan. Zajednica, kao niti na početku, nije vidjela razloga da sumnja. Pogotovo što su znalci s tog i drugih područja potvrđivali svakodnevno jedno te isto. Uskoro je Babaroga postala sve prisutna, a zajednica paralizirana. Gospodar je zadovoljno trljao ruke. Ovo je fantastično, mislio je. Izvodio je i šaljive pokuse, uživajući zadovoljno sa svojim podanicima. Vidite sad, kaže. Izdajemo proglas da sutra svaki stanovnik zajednice mora skakutati na jednoj nozi od 12 do 18 sati.
ali samo u smjeru koji nije prema radnom mjestu. Dakle, u ostalim smjerovima da. Vršit će se stroge kontrole. To je jedini način da se Baba Roga spriječi, da sačuvamo sigurnost, red i zdrav razum. Oni koji se ne pridržavaju propisa, bit će sukladno tome kažnjavani. Pa se mole stanovnici zajednice da ih prijave zbog budućnosti svih nas i naše djece. Prijavljivači su imali dvostruku korist. Osjećaj sigurnosti, ali i odgovornosti. Pa bi ih, kada bi nekog prijavili, preplavilo takvo zadovoljstvo zbog doprinosa zajednici, kakvo nisu doživjeli možda nikad. Oni sada izravno kroje sudbinu svih ljudi i drže budućnost u svojim rukama. Gospodar, vlasnik zemlje, hrane, vode, a i zraka, već je neko vrijeme, uz pomoć svojih podanika od milja zvanih struka, kao dio plana, lagano trovao jedno i drugo i treće i još koješta, osiguravši da nitko ne umakne posljedicama koje će pripisati Baba Rogi. Međutim, još su uvijek postojali imuni. Kako riješiti to pitanje, a ne biti očit? Nametalo se samo od sebe. Pojačavanjem straha, prijavljivači će sami preuzeti sudbinu imunih u svoje ruke. No gospodar još uvijek nije bio potpuno zadovoljen. Njegova glad za vlasti bila je nezasitna. Htio je biti vlasnik svakog člana zajednice, njegovih postupaka i misli, vremena i prostora. Da bi to bilo moguće, moraju, kao što je već znao, sami dobrovoljno doći k njemu po spas i pritom misliti kako su i dalje slobodni. Ako nećeš to, Baba Roga će te. Ako nećeš ovo, Baba Roga će te. Ako nećeš ovako, Baba Roga će te. Ako nećeš onako, Baba Roga će te. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Zajednica je bila pred kolapsom kada je jednog prekrasnog, sunčanog dana stiglo rješenje. Čudesni napitak. Ljudi ovlašteni da misle, odmah su stali slaviti i gospodara i ovo rješenje. Oni su imali dopuštenje dijeliti svoje oduševljenje svugdje, na svakom koraku i u svakom kutku zajednice. Sada se nitko neće moći usprotiviti, jer tko bi mogao biti protiv rješenja i ubijati nadu koja se u zajednici probudila? To bi mogao samo neprijatelj zajednice, prosperiteta i sreće. Morao bi biti ili jako neuk ili pomučene svijesti. Čudesni napitak, to jedino skrovište od Baba Roge, u početku se dijelio na kapaljku. Gospodar je htio stvoriti iluziju kako ga ima u ograničenim količinama, jer je jako dragocjen. Tako su se oni koji bi ga popili još osjećali i privilegiranima. Iz gospodarevog kuta gledanja stanje je bilo predivno. Tako je oduvijek trebalo biti i tako treba ostati. Zato će se po čudesni napitak morati dolaziti iznova, iznova i iznova, do onog posljednjeg što je gospodar isplanirao, a čemu napitak prethodi. Svi koji su dio igre bivali su bogato nagrađivani. Čak i oni koji su sudjelovali nesvjesno. Iako su do jučer članovi zajednice slobodno išli kamo su htjeli, sada to isto mogu jer su popili napitak, pa su opet veseli i razdragani. Jupi! Hura! Opet smo slobodni! Tako su razmišljali. Gospodar je znao da Baba Roga ne smije nestati, jer će time završiti sve na čemu je toliko dugo radio.
začudo, i oni koji su popili napitak mogli su biti žrtve babaroge. No prema njima je ipak bila malo više blagonaklona. A bila bi još i više da probleme nisu izazivavši je radili imuni. Ako bi netko napitak popio 2 puta, morao je i 3, pošto 2 više ne djeluje. A onaj tko bi se u tom trenutku odlučio popiti ga prvi put, ipak je morao ispiti i 1. i 2. čašicu, bez obzira što onima koji su 1. i 2. čašicu već popili, to više ne pomaže. Oni koji se protive svemu, zasigurno nisu uračunljivi, jer u ovom kaosu zadnje što nam treba sumnja i propitkivanje, kad je situacija ovako dramatična. Imuni su pravi neprijatelji, dosađuju sa jednim te istim i uporno ugrožavaju stabilnost, napredak i red, ljuteći babarogu na štetu svih nas i ne vjerujući u moć čudesnog napitka. Kakva god kazna ih snašla, premala je za ono što oni rade zajednici, unoseći paniku i strah. Iako su neki od njih imali i gospodarevo ovlaštenje da misle i slova ispred i iza imena, nisu više bili mjerodavni. Sigurno su dio neke paklene igre protiv opće dobrobiti ili nisu razumni, no u svakom slučaju su bolesni. Gospodar je srećom ovlastio druge da liječe ovakve. Kako su oni koji će ih privesti isto obučeni, tako su isto obučeni i oni koji će ih liječiti. Gospodar je za takve slučajeve izgradio i prekrasna naselja, sve da bi članovi zajednice bili sretni i slobodni. I zajednica je to znala cijeniti. Na jednoj nozi, s košarama na glavi, propisno razmaknuti, podržavali su gospodareve napore i trud, pozivajući na izopćenje i kažnjavanje onih koji se ne ponašaju normalno kao oni. Čudesni napitak, taj gospodarev potpis, kolao je njihovim žilama, bivajući im skoro krunski motiv. Ne vidjeti u određenoj točki zaista postaje odabir. Mnogi su u tome svemu prelazili na njihovu stranu, ne bivajući više u stanju da vjeruju vlastitim očima. Neki su i znali da ne čine dobro, no nisu mogli podnijeti pritisak, biti u tolikoj manjini. Činili su to i pod izlikom da spašavaju svoju djecu, na koju je gospodar odavno bacio pogled. Neki su i lagali da su čudesni napitak popili, htijući tako ostati dosljedni onom u što su vjerovali, a i umiliti se gospodaru. A i zaista mnogi su uživali, natječući se tko će biti prvi koji će saopćiti drugima neku novu, naoko provjerenu informaciju o crnoj budućnosti koja nas čeka. I tako bar na trenutak biti važan, biti uzrok neizvjesnosti u očima drugih, dok čekaju da im otkrijem što je novo loše bilo ili se sprema. I tako je gospodar od one zajednice s početka priče napravio ovu po svojoj mjeri. Uspio je čak učiniti i da ljudi ne vide razliku. Svi su bili tako sretni i zadovoljni. Ljudima se ništa nije promijenilo, a gospodar je dobio što je htio. Babarogu nikad nitko nije vidio, iako su posljedice strašnih čina gospodara i namjesnika pripisivane njoj. Čudesni napitak nikome nije pomogao, iako je gospodar uvjerio zajednicu da bi bez njega sve bilo još i strašnije. Zadobio je potpunu vlast, a potpuna vlast značila je potpuno povjerenje.
Na povjerenje i vjeru je stalno i pozivao, jer to je ono što je želio. Onaj glas koji je vodio Imune bila je njegova sudbina. Kao što je on tražio da mu se slijepo vjeruje, Imuni su vjerovali glasu koji je vodio njih. Ono što je bilo njegova sudbina, bilo je i sudbina svih koji su uz njega pristali. Jer i glas je tražio vjeru. Još su neko vrijeme oni pristali uz Gospodara, imali priliku da budu izbavljeni iz njegovih kandži. No nakon čudesnog napitka, iz kaosa, došlo je nešto poslije čega povratka nije bilo. Imuni su trpjeli i stradavali, ali ostali dosljedni, ostali vjerni. Glas koji ih je vodio nije bio samo glas. I ideja koja je na početku priče pala na pamet Gospodaru nije bila samo ideja. Glas je bio u početku i bio je riječ. Iza ideje je bilo stvorenje. Stvorenje nije moglo biti iznad onoga tko ga je stvorio, iako je htjelo. Stvorenje je iz osvete vrbovalo druga stvorenja. Zato mora biti dobrovoljno. Da mu, kad glas dođe po drugi put, pobjedonosno kaže: po šta si došao? Nema nikog. Odabrali su mene. Ako je zakon, nema naše krivnje. I savjest je čista. A sva je odgovornost na onom ko je zakon donio i za njega digao ruku. Bogu Božje, a caru carevo. I zato nije zakon. Da, jedno je svjetlo, a drugo je tama. I svjetlo gospodari svime. A borba je vjere i vjere. I u ovoj priči nije bilo nikoga tko ne vjeruje. Zar ne?